zrela budućnost i mislim da na takvim podlogama se država treba razvijati i mislim da bi se Republika Srbija trebala ugledati upravo na Republiku Hrvatsku i baviti se gospodarstvom, baviti se kulturom, baviti se razvojem, sportom, obrazovanjem, stvarati jednu zdraviju klimu unutar društva nego što to čine sada. Sjednica vijeća za nacionalnu sigurnost na ovu temu, da ili ne? Pa mislim da je sjednica vijeća, kog se ja sjećam, sazvana još u veljači kada je bilo ovaj dio vezan za Ukrajinu, da mislim da 6 mjeseci već se ne može dobiti odgovor od predsjednika, tako da adresirano krivo pitanje. Da li državni vrh treba sjesti i razgovarati na temu optužnica na sjednici vijeća za nacionalnu sigurnost? Odavno postoje teme koje su trebali biti na sjednici vijeća, kažem, još iz veljače. Možemo predsjednik se vratiti? Andrej Plenković, ja mislim da je to bilo negdje pod kraj veljače da je bilo sazvano, ja ne sjećam se da je dobio odgovor, odnosno ne znam da je dobio odgovor. Za današnju svečanost, prijašnje godine se to organiziralo u suradnji s predsjednikom Milanovićem, dodjeljivali su se činovi, vi ste dodjeljivali rješenja, je li ovo sad razvojno zbog vaših odnosa? Dakle, puno puta sam komentirao taj odnos da vrhovni zapovjednik je politička figura koja proizlazi iz Ustava i nikad to nije bilo unutar Ministarstva obrane i unutar glavnog stožera nijedan način minimaliziran, niti će biti dok sam ja ovdje ministar. Ali ono što treba prije svega znati da za Hrvatskom vojskom upravo upravlja Ministarstvo obrane, prije svega kroz financije, kroz zakonski okvir, isto tako razvoj hrvatskog vojnika i na taj način mislim da kako mi poštujemo s te strane ulogu vrhovnog zapovjednika, da vrhovni zapovjednik treba poštivati ulogu ministra obrane cijelog ministarstva, ali isto tako i glavnog stožera. Kad možemo očekivati promjene Zakona o obrani koje bi razjasnile postojeće nejasnoće u ovlastima vrhovnog zapovjednika po pitanju zapovjedanja sigurnosti? Mogu se tiče samo nadovezati, ide li admiral Hralj 4. rujna u mirovinu ili ne? Dakle, što se tiče zakonskih okvira Ministarstva obrane, ja sam rekao da one nisu samo naglasne, na tome jasnije definiranju ovlasti vrhovnog zapovjednika, u ovom slučaju Ministarstva obrane, iz čega je puno puta je proizašlo neću reći nesporazum, ja bih rekao zlouporabu zakona, ali ok, idemo sad to pustiti dalje. Zakonski okvir su nama potrebni radi mnogih drugih stvari koje ja u ovom trenutku vidim. Prije svega, to je naša strategija obrane koja je donešena još 2002. godine, ona također treba biti u ovom paketu. To je definitivno Zakon o oružanim snagama koji bi trebao napraviti još nekakve dodatne mogućnosti upravo vezano za razvoj, školovanje, materijalna prava hrvatskog vojnika, dočasnika, časnika, ali isto tako i naš dugoročan plan razvoja oružanih snaga koji je nužno potreban. Vi vidite da ove godine imamo uistinu najveći proračun od Domovinskog rata, a za iduće godine prema nekakvim mojim procjenama i ono što razgovaram sa Hrvatskom vojskom, sa načelnikom glavnog stožera po pitanju modernizacije i opremanje, je upravo dokument koji bi trebao sebi sadržavati 10-godišnji plan nabave, ali ono što je vrlo bitno, ono što je najkrucijalnije, na koji način što nabaviti za Hrvatsku vojsku, to vidimo da je jedan proces koji je prije svega rezultat više od 20 godina neulaganja ili neadekvatnog ulaganja u Hrvatsku vojsku, koje nažalost prolaze i druge članice, komuniciram i sa ministrem obrane drugih europskih zemalja, oni prolaze iste ili slične ili možda i veće probleme i na taj način upravo kroz izmjenu zakonske procedure staviti to sve na jedno mjesto. Što se tiče samih umrovljenja, znači u ovom slučaju konkretno načelnika glavnog stožera, ali isto tako drugih, znamo da imamo jednu prije svega povijest, ne bi sad ispalo da ja imam nešto protiv admirala načelnika, vidjeli se da imamo uistinu dobru suradnju, imat ćemo je. Dakle, riječ je o puno puta što smo imali da načelnik glavnog stožera nije bio produživan mandat ili je bio produživan i tako dalje. Ja sam dao i nekoliko konkretnih primjera koji su događali i od Domovinskog rata na ovu stranu, tako da ništa ne bi bilo drugačije od onoga što je bila praksa. I ne bih htio toga stvarati politički problem, jer prije svega glavni stožer i Ministarstvo obrane su tu koji moraju raditi zajedno i upravo ovim izazovnim vremenima. Dobro, to će biti u slučaju admirala Hranja postoji odluka vašeg prethodnika ministra obrane Damira Krstičevića, koja je potpisana u funkciji potpredsjednika vlade. Dakle, ja pretpostavljam da ona ima jaču težinu u kojoj se nakon što on stekne tu starosnu dobu, odnosno sve ostalo, on ostaje na mandatu. Sad, dobro, znači, je li on ta priča zatvorenog poglavlja, da ili ne? Znači, umrovljenje ne ide temeljem odluke potpredsjednika vlade ili tadašnjeg ministra obrane, ona dakle, ide temeljem zakonskog. Ono jasno piše. Ok, ali odluka je odluka, zakonski okvir. Znači, zakon je upravo ta granica po kojem se ravna, na koji način se odlazi ili se produžava ostanak Hrvatskoj vojsci. Hoćete li onda umiroviti jedan? Dakle, sad sam rekao, to ćemo još ostaviti jedno za jedno vrijeme. Ono što nas sad treba zanimati, prije svega modernizacija, opremanje, donošenje dugoročnog plana, donošenje strategije, izmjena zakonskog.